mladića od 32 godine koji je umro u 32. godini svoga života, Svetoga Roka, a inače rođen je 1295. a umro 1327. U Montpellieru, u Francuskoj na južnom dijelu. Njegovi roditelji su dugo molili i čekali kad će im Bog dodijeliti djetešce. I eto to se dogodilo, rodili su Roka, kojega će crkva slaviti kao sveca i mnogi od crkve i iz crkve nasljedovat će njegov put, njegov način života i ostvaraj svih onih vrijednosti koje Bog od nas traži. Oni su preminuli, oba roditelja, otac i majka, kad je njemu bilo oko 20 godina. I imali su povelik imetak. I on je to prodao. Nije se, da li se i s kim konzultirao, savjetovao, ko će znati. Ali on je to prodao. Imao je već u sebi plan što će s novcem koji je stekao za to imanje svojih roditelja. Naravno, neko bi možda prodao to imanje pa okrenuo novac na loše i potrošio ga u čas. Ja znam recimo jednoga koji je dobio 75.000 maraka na lutriju u Njemačkoj. Ali to je bilo prije barem 40 godina. I on je to potrošio za jednu noć sa svojim društvom. On je oko njega drž, ne daj gore dolje. Otišao kući pjan i ne zna šta se dogodilo na kraju, niti para, niti ničega. Dakle, sve se može izokrenuti naopako i u lošem smjeru, ali ovaj mladić, on je imao naris, plan, kako će i što će s tim imanjem, odnosno novcem koji je dobio za to. On je sebi stvorio plan, putovat ću, hodočastit ću u Rim, a znao je da onim putem kuda će on pješačiti, da ima mnogo tih hospicija, rekli bismo od tih bolničkih kuća u kojima se liječe kužni bolesnici. Kužni i tužni. Hoću reći zaraženi. I on je gdje je mogao pomoći, obogao je u smislu djelovanja, a gdje nije mogao pomoći, on je dao novca da se kupe lijekovi ili nešto drugo. I dospio je u Rim, je tamo 3 godine, molio se i razmišljao, znate o čemu? O svome pozivu. Što on hoće postići u svome životu? Zacijelo je razmišljao malo kad se odlučio da rasproda imanje svoga oca za novac koji će opet dati u karitativne svrhe, upravo u dobrotvorne svrhe, upravo putujući do Rima i nazad. I to onima o kojima se gotovo svakoga dana govorilo gdje su smješteni i kako žive i umiru od zaraze gube i drugih zaraznih bolesti. Ali on je još tražio dublje razmišljanje na temelju onoga što smo i danas čuli u ovome evanđelju. Je žetva velika li radnika malo? Molite dakle gospodara žetve da radnika pošalje u žetvu svoju. Nije lako i nije jednostavno opredijeliti se i krenuti na ovaj način kao što je evo krenuo isto mladić Roko.
dakle razmišljao onome bogatom mladiću iz Evanđelja koji je došao k Isusu i rekao mu: daj molim te, što ću činiti, što ću raditi, čime ću se baviti, daj mi put osvaraja moga poziva, zvanja. Zato je sveti Roko poticajan za sve mlade koji moraju razmišljati o svome pozivu, zvanju, o svome angažmanu unutar ljudske i crkvene zajednice. Isus mu je jednostavno rekao: idi kući, rasprodaj sve, dadni siromasima i dođi k meni, pa ćemo nas dvojica skupa. Mu se čudom čudi, kako to da nije rekao: donesi ovdje, pa ćemo nas dvojica skupa s tim novcem nešto postići, sagraditi, podići. Ne, Isus je radikalan, korjenit, temeljit. On kaže: meni si dosta ti sa svim svojim sposobnostima kojima te je Bog obdario i ti ćeš odpočeti sa mnom novi oblik života. On je to odbio, taj mladić, jer je, kaže, bio vrlo bogat. Ali dobro, Isus ga je sigurno svojom riječju i svojim pogledom potaknuo da bude dobar gospodarstvenik, da ta svoja imanja i to sve što ima, što je veliko, vrijedno, da to iskoristi u pravom smislu i da od toga pomogne i drugima, pogotovo sirotinji, jer uvijek je sirotinje ima u ljudskoj zajednici. Kako je dalje bila njegova priča, Bog dragi zna. Ali evo, naš sveti Roko je također tražio od Boga nadahnuće da i on uđe uz određeni oblik zvanja, poziva, kojim će ostvariti svoj mladenački život. I evo, on je išao na hodočašće. To je jedno, rekli bismo, razmišljanje, dugo traje, ali ujedno on se bavio i tim dijeljenjem svoga novca, ali i osobno radeći, pomažući tim kužnim bolesnicima. Nakon 3 godine u Rimu vraća se on nazad i opet istu službu vrši. Dakle, vježba se u tome da obavlja jednu tešku zadaću koju obavljaju liječnici, sestre.